koncern Agrokor ukupno čini 55 kompanija koje se mogu podijeliti u tri grupe po djelatnostima, a to su hrana i poljoprivreda, maloprodaja i ostale djelatnosti. U segmentu proizvodnje hrane najvažniju poziciju imaju PIK Vrbovec, Jamnica, Ledo i Zvijezda. U vlasništvu Agrokora je i Solana Pag, najveći hrvatski proizvođač morske soli, ali i Belje, najveća poljoprivredna kompanija u regiji. Tu je i Agrokor trgovina koja se bavi trgovinom na veliko žitaricama, gnojivom i ostalim poljoprivrednim repromaterijalima, ali i Velpro, veleprodajni lanac namijenjen opskrbljivanju profesionalnih kupaca kao što su hotelijeri i ugostitelji. Na popisu je i Tisak, najveći maloprodajni lanac s kioscima u Hrvatskoj. Osim distribucije duhanskih proizvoda i dnevnih tiskovina, Tisak je ušao i u druga područja. Tako je na kioscima moguće platiti račune, ali i slati i primati pakete. Od 2012. godine Konzum uvodi Konzum Benz, samoposlužnu benzinsku postaju. Otvorene su četiri, a prva je otvorena ovdje u Zagrebu. Iste godine kupnju privatne poliklinike Agrokor se širi i na zdravstvo. Plan je bio i provoditi laboratorijske pretrage na prodajnim mjestima Konzuma, no Ministarstvo zdravstva je to zabranilo. Dvije godine poslije Konzum se registrirao i za prodaju bez receptnih lijekova, ali ni to nije zaživjelo. 2012. godine Todorić se odlučio okušati u turizmu. Tvrtka Karizma Hotels Adriatic u suvlasništvu Agrokora kupila je tvrtke Hoteli Živogošće i Hoteli Koločep, a preuzela je i Hotele Plat. Je li i veliko širenje dovelo do ove situacije, pitali smo ekonomskog stručnjaka. Izgleda da se može sa velikom sigurnošću reći da je dakle brzina rasta, kažem s obzirom na ove loše ili kritične ili rizične aspekte takvog rasta doveli do toga da se sustav počeo urušavati. No ni to nije sve. Agrokor je ušao i u posao proizvodnje ambalaže, ali i u IT industriju. Koncern svoje prste ima i u energetici, to putem nekoliko tvrtki, ali i u građevinarstvu. Hoće li se Agrokor povući iz nekih grana, o tome će, kaže Brkić, odlučivati povjerenik, odnosno vjerovničko vijeće. O tome dakle što će biti, kako će se ta priča restrukturirati i refinancirati, što će biti napušteno, što će biti prodano, što će biti oživljeno, što će se dalje razvijati. Ukupno koncern trenutačno broji oko 60 000 zaposlenika u Hrvatskoj, Sloveniji, Srbiji i BiH.